Vušković saga službeno je gotova. Luka Vušković novi je igrač Tottenhema i njegova prodaja je rekordna. Dakle, Hajduk je s ovim transferom oborio rekord što se tiče izlaznih transfera u povijesti kluba. Luka Vušković odlazi u Tottenham za 11 milijuna eura i ono što je bitno naglasiti, svih 11 milijuna eura ide Hajduku bez nekakvih raznih provizija, postotaka, obitelji, menadžerima i ostalo. Sve ide Hajduku. To je bitna razlika u odnosu, na primjer, na transfer Nikole Vlašića, gdje su postotci se dijelili vamo tamo, pa nije kompletan iznos otišao Hajduku. Ono što je bitno naglasiti u ovoj priči je da nema postotka od idućeg transfera. Dakle, sad sam ukratko rekao najbitnije stvari, pa ćemo to sve prokomentirati, ali krenimo od početka. Luka Vušković je generacijski talent koji trenutno ima 16 godina, dakle, dečko je još uvijek kadet. Meni je drago što je on u svega toliko malo nastupa za ovaj klub uspio ostaviti svoj trag. Naravno da on, ne znam, da nije ostavio svoj trag, recimo na razini Marka Livaja, ne želim to reći, ali želim reći da osvojen kup i onaj gol Osijeku u četvrtfinalu kupa, u momentu kad se cijeli klub mogao prebaciti na glavačke u negativnom smjeru, da je rezultat bio drugačiji, ja to sve cijenim. Lako je nama sad govoriti u ovom 9. mjesecu iz pozicije trenutno prvoplasirane momčadi lige i sve ostalo, ali ta utakmica protiv Osijeka u četvrtfinalu kupa je bila nešto teško opisivo. Prije te utakmice sam jedno 2 dana imao knedlu u grlu i svima vam je jasno kako je raspoloženje oko kluba bilo tada. Dati gol tada za 0-1 u takvoj utakmici ja ću cijeniti uvijek. Ponavljam, odigrao je dobrih utakmica za Hajduk, odigrao je i loših, naravno, što je naravno logično za 16-godišnjaka. Prodati igrača od 16 godina za 11 milijuna eura je ogromna cifra. Ogromna cifra i mislim da nismo još možda ni svjesni te cifre. Govorimo o potencijalu, znači koji je odigrao svega nekoliko utakmica za Hajduk, nije igrao Europu, Hajduk nema Europu i prodajemo ga. Tako da je s te strane ta cifra dobra. Ostajem pri tome, što sam govorio i ranije, da je meni problematično što Luka Vušković nije prodan u ljetnom prilaznom roku. I dalje ostajem pri tome, neću sad zbog ove cifre gaziti ono što sam prije rekao. Mislim da zbog cijelog PR-a, zbog svih najava, je problematično što on nije prodan u ljetnom prilaznom roku. Bitna stavka je u ovom svemu da Ivan Leko nema obvezu njega stavljati u igru do zime. To je po meni jako pozitivno jer je jasno da on neće minute dobiti u Hajduku. Možda u neka utakmica gdje stvar bude riješena pa ga se stavi zadnjih 5-10 minuta, ali ništa sad konkretnije on neće dobivati. Želio bih se sad dotaći ove činjenice da smo ga prodali bez postotka od budućeg transfera. To je u ovom transferu najproblematičniji dio jer ako on postane top klasa i ti ne dobiješ ništa od njegove buduće prodaje, ti ćeš dobiti nešto sitno na temelju one naknade za razvoj, to je uvijek tako, ali nešto bitnije ne. Naravno da se tu sad postavlja pitanje, je li Ivan Perišić bio uključen u sve ovo? Ne, naravno, kao dio ovog posla, da sad bude nekakva trampa ili nešto, ali je li bio uključen u smislu toga da na zimu njega Daniel Levi isplati i da se on vrati u Hajduk? To je pitanje na koje nikad nećemo saznati odgovor, to jest vjerojatno ćemo možda i saznati ako on dođe na zimu. Duplančić je napisao da je sad pitanje povratka Perišića stavljeno malo u drugi plan dok ne krene ta rehabilitacija i sve ostalo. Moguće je da će oni čekati, jer do početka prelaznog roka u Hrvatskoj i općenito u Europi je još 3 mjeseca, da će čekati kako rehabilitacija teče. Jer u 3 mjeseca rehabilitacije nakon ozljede prednjeg križnog već vidiš. Naravno da vidiš u kojem smjeru to ide. Ukoliko to bude išlo u dobrom smjeru, ne bi me čudilo da Perišić zaista osvane na zimu na Poljudu i da ga spremaju za zadnji krug prvenstva. Dakle, za zadnjih 9 do 10 utakmica. Ukoliko rehabilitacija bude išla dobro.
ove priče, vidim, Sportske novosti su objavile tu ekskluzivu da on sigurno dolazi na zimu. Mislim da to treba uvijek uzeti s velikom dozom rezerve, pa su krenuli komentari, oni zlobni, naravno ne od navijača Hajduka, da on dolazi ovdje na rehabilitaciju. Vidjet ćemo kakav bude nakon ozljede. Ako bude top, onda neće doći ovdje na rehabilitaciju. Vratimo se na Luku Vuškovića. Dakle, jasno je praktično da će on do zime ostati Hajdukov i da na zimu on ide negdje na posudbu. On će Tottenhamov igrač postati službeno tek kad napuni 18 godina, to je i Fabrizio Romano napisao. E sad, gdje će ići na posudbu? Spominje se Nizozemska, ne znam ime kluba, spominje se švicarski Lugano. Što će na kraju biti od toga, to ćemo vidjeti na zimu. Ono što sam ja spominjao u prethodnom videu o Vuškoviću, o tome da je pred kraj prošlog prijelaznog roka bilo blizu realizacije taj posao s Tottenhamom, ali da je treća strana zeznula, to je i Duplančić napisao indirektno, gdje piše da je prvotni plan bio prodati Vuškovića u neki klub iz Europske unije, gdje će taj klub biti posrednik između Tottenhama i Hajduka. Taj klub je trebao biti Nica, dakle iz Francuske. To nije realizirano zbog Francuza koji su u zadnji tren prikočili tu, ne znam detalje naravno. U konačnici Lukša Jakobužić je održao svoje obećanje da će ovo biti rekordan transfer. Nadalje moram biti iskren i reći da ostaje veliki upitnik oko toga što neće biti postotka od idućeg transfera. Sad neka to svako tumači na svoj način. Ako Vušković ne uspije u karijeri, onda će svi reći ok. Ako uspije i bude neki ogroman transfer, onda će naravno biti psovanja po upravi Hajduka koja će u to vrijeme već biti bivša. Ne znam, očito je da su možda imali u planu to kompenzirati sa Perišićem. To bi imalo smisla zbog važnosti ove sezone. Nažalost, dogodila se ozljeda, pa vidjet ćemo u kojem će to smjeru ići. Sve u svemu, Luki Vuškoviću zaista želim puno uspjeha u karijeri. Na mene je ostavio pozitivan dojam u Hajduku i nadam se da će u budućnosti ostvariti velike stvari. To su moje želje, što će biti realnost, vidjet ćemo. Vi svoje mišljenje kao i uvijek napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.